A visoko iznad planina, mora, brežuljaka, rijeka i livada letjelo je jato ptica. Nakon dugog putovanja ptice su se umorile i odlučile sletjeti na neko mirno mjesto. Pogledom s visoka tražile su neko drvo na čije bi grane mogle sletjeti. Na vidiku nije bilo ničeg osim kamenog brežuljka na kojem je stojala stara, napuštena vjetrenjača. Ptice odluče sletjeti na njena krila. Ko to mene budi? S njenim glasom upita vjetrenjača. Ptičice se malo uplašile, ali ipak nisu pobjegle. Sletjele smo ovdje na tvoja krila, kako bi se malo odmorile. Nadamo se da se ne ljutiš. O ne, nikako! Drago mi je kad neko dođe. Zapravo, ovdje već godinama niko nije došao. A zar si ti ovdje uvijek ovako sama? Da, ja sam uvijek sama, već stara, zaboravljena vjetrenjača. Vjetrom se kroz godine nanijelo puno grančica i smeće između mojih krila, tako da ni njih ne mogu okrteti. Ptičice su se skupile u jato, i baš kad je vjetrenjača pomislila da i one odlaze, ptičice su se počele čistiti sve oko vjetrenjače. Ptičice su vrijedno radile, a vjetrenjača nikad nije bila sretnija. Puhnuo je blagi vjetrić i krila vjetrenjače počele su se okretati. Da mogu, skočila bi do neba koliko sam sretna, radosno je rekla vjetrenjača. Ptičice su isto tako bile sretne jer su pomogle i usrećile napuštenu vjetrenjaču. Dogovorile su se da će prenijeti dobar glas o njoj i o lijepom mjestu na kojem se nalazi vjetrenjača. Vjetrenjača im je bila jako zahvalna i puno ih je očekivala. Ptičice su se pozdravile sa vjetrenjačom i obećale da će ponovo doći. Svaki dan dolazilo je novo jato ptica i oko nje je sve više bilo šarenih leptirića, cvijeća i veselja.